Sarajevca. Javna ustanova Zavod za vaspitanje muške djece i omladine Sarajevo jedina je takva ustanova na području Federacije BiH. Nalazi se u integraciji Federalnog ministarstva rada i socijalne politike i njegova osnovna djelatnost jeste tretman odgojno zanemarene i zapuštene djece i omladine s prebivalištem na teritoriji Federacije i Brčkog distrikta starosne dobi od 10 do 18 godina, a koji su u Zavod upućeni na temelju odluke suda ili organa starateljstva. U Zavodu se na preodgoju trenutačno nalazi 14 dječaka, 7 je nedostupno. S njima se radi na najbolji mogući način, ali poanta je u tomu da društvo mora mnogo više učiniti na prevenciji maloljetničke delinkvencije. Nama je primarni cilj da nijedan štićenik koji se nalazi u našoj ustanovi ne ostane izvan obrazovnog procesa. Na sve moguće načine pokušavamo da ostanu u obrazovnom procesu, da završe neko zanimanje i da iz naše ustanove u svoju lokalnu zajednicu vrati se sa nekim zanimanjem kako bi lokalna zajednica tamo odakle su upućeni mogla da se, kada bi to sve išlo kako je predviđeno nekim normativima, standardima i nekom etikom, da, jer mi tijesno sarađujemo kada se bliži otpust sa lokalnom zajednicom u cilju prihvata takvog maloljetnika, u stvari osobe koja je već ušla u punoljetstvo, da se tamo nadležne službe socijalne zaštite uključe u njegov prihvat kako mu ne bi dali pogodno tlo za povrat lošim dijelima koje je i prethodilo upućivanje ustanova. U Federaciji BiH malo je toga konkretnog učinjeno na preveniranju devijantnog ponašanja malodobnika. Uzroka je bezbroj. Od rata preko općeg siromaštva koje je utjecalo na ionako nesređene obitelji, pa do toga da centri za socijalni rad koje financiraju općine nisu u mogućnosti pružiti adekvatnu potporu djeci koja su krenula krivim putom. Nažalost, mi živimo u takvom društvu u kojem baš nema previše razumijevanja za djecu iz te kategorije. Za razliku od druge djece, kao što su primjerice djeca bez roditeljskog staranja ili djeca s invaliditetom, gdje makar postoji neka sućut prema njima, u ovom slučaju te sućuti nema. Uvijek se tu djecu osuđuje, etiketirana su. I šta tu ima za posljedicu? Cjelokupno društvo, uključujući i relevantne institucije, jednostavno nisu zainteresirani da prate i da se brinu za njih. Ovo danas, održavanje ovog seminara je jedan korak u tom smjeru da pokušamo senzibilizirati javnost i stručne ljude na koji način i kako postupati s tom djecom. I naravno najvažnija je prevencija, jer kad već ta djeca dođu u zavod, to je znak jednog zakašnjelog stadija. Nije ministarstvo naše ono koje predlaže mjere, nego ministarstvo pravde. A mi samo imamo jednu takvu ustanovu u koju smještamo tu djecu. Naravno, što se tiče centara za socijalni rad, mi to konstantno vršimo, sugeriramo. Međutim, razumljivo mi je da ni oni nemaju dovoljno kapaciteta, i ljudskih, i materijalnih, i to je ono što sam u početku već naglasio, da bi se cjelokupno društvo trebalo uključiti. Nije ovo problem samo jednog ministarstva, nego cjelokupne zajednice. U Republici Hrvatskoj malodobno prijestupništvo je također veliki problem, no mnogo se više čini na pravodobnom reagiranju svih subjekata kada se uglavnom u školi uoči problematično ponašanje pojedinca. Događa se da problemi u ponašanju započinju prvenstveno u školi u vidu izbjegavanja nastave ili nekakvih sukoba među vršnjačkih, ili se u slučaju primijeti dijete zlostavljeno, zanemareno i slično, i tada stručna služba škole poziva centar, u stvari pismeno obavještava centar koji tada preuzima ulogu, zove obitelji, u stvari cijela obitelj ulazi u sustav socijalne skrbi i dalje kreće postupak. Podnevni seminar odgojne preporuke prema maloljetnicima, primjeri dobre prakse u Republici Hrvatskoj, iskustva stručnjaka u provođenju odgojnih preporuka i načinu provođenja istih, trebao bi potaknuti nadležne u federaciji da zastanu barem na tren i shvate da u moru različitih problema pitanje maloljetničke delinkvencije ne smije ostati na margini kako je to do sada bilo, osim kad se dogodi pojedinačna tragedija, poput brutalno ubojstva 17-godišnjeg Denisa Mrnjavca u veljači 2008. Tada se nekoliko tjedana mnogo govorilo o maloljetničkoj delikvenciji, a onda je problematika i u medijima i u svim drugim krugovima pala u zaborav.